Usled povećanja cijena i velike inflacije protekle godine povećava se i broj ljudi u našoj zemlji koji nemaju dovoljno sredstava da prežive mjesec. Zbog toga je evidentiran i porast korisnika javnih kuhinja koji se u posljednje vrijeme evidentira i u Mostaru, gdje se o ugroženima brinu članovi Crvenog križa, Udruženja građana Zajedno za naš grad i Pučke kuhinje. Uz poteškoće u finansiranju svi oni nastoje održati svoj rad i pomoći ljudima u nevolji, a naša mostarska ekipa ovoga jutra je u Pučkoj kuhinji. Sabina Buzaljko će više o sve. Da, nažalost, svjedoci smo povećanja korisnika javnih kuhinja, broja korisnika ne samo u Mostaru nego u cijeloj Bosni i Hercegovini, a evo dobro je i dok ih imamo i dok opstaju, jer bez njih zaista velik broj građana bi, da tako kažem, otišao gladan na spavanje. Mi se ovog jutra nalazimo u Pučkoj kuhinji, kako oni rade, kako opstaju u ovo vrijeme visokih cijena i inflacije. Razgovaram ovog jutra sa mojim gostom, to je Franjo Slišković, direktor Pučke kuhinje. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i svima koji nas gledaju. Evo, na koji način vi funkcionišete ovdje i koliko se obroka zapravo dnevno pripremi? Pa Pučka kuhinja dnevno vrši pripremu i podjelu obroka za najugroženije kategorije pučanstva grada Mostara. Dnevno pripremamo oko 180 obroka koje dijelimo dnevno za korisnike. Evo, kako ovo vrijeme poskupljenja inflacije, da li imate poteškoća u poslovanju, kako se snalazite, možete li priuštiti sve ono što je potrebno za rad kuhinje? Pa u ovo vrijeme kada je sve prisutnija inflacija i kada cijene skaču, zaista nije nam lako zatvarati sve potrebe koje ima Pučka kuhinja. Zahvaljujući razumijevanju od naših dobavljača kao i naših osnivača koji finansiraju i pomažu rad Pučke kuhinje, uspijevamo nekako zatvoriti taj krug. Evo, u zadnjih godinu dana, kako je primijećena, kako je zapravo krenula ova inflacija, sva poskupljenja, da li se i povećao broj korisnika? Pa Pučka kuhinja Mostar dobiva korisnike prema podacima koje je dobio Centar za socijalni rad grada Mostara, obzirom da su kriteriji za korisnike usluga Pučke i javne kuhinje u Mostaru usvojeni davne 2007. godine i da su za današnje vrijeme dosta rigorozni i dosta veliki prag. Mislimo da je broj ljudi koji su u potrebi veći od onog broja koji dolazi sada. Da li bi evo u tom slučaju pomogao neki, da tako kažem, jedinstveni registar korisnika? Postojala neka ta inicijativa, evo i od vaših kolega iz Crvenog križa, da se objedini to na nivou grada Mostara? Evo, da li bi to pomoglo radu Pučke kuhinje? Pa ja mislim da je to već urađeno, da te podatke radi Centar za socijalni rad grada Mostara. I što se tiče toga, mi nemamo radi toga problema. Nama su osnovni problemi skokovi cijena, a pogotovo se oni reflektiraju na prehrambene proizvode. Evo, na koji način se može pomoći rad u kuhinji, odnosno ko vama pomaže i kako vi opstajete? Evo, ko se može, da kažem, uključiti u pomoć ovoj ustanovi? Pa Pučka kuhinja, osim finansiranja koje radi grad Mostar redovno kroz cijelu godinu i ove godine kako postoji, pomaže nas i općina Široki Brijeg, odnosno firme koje se nalaze gore. Pomaže nas ova županija, volonteri, humanitarne organizacije, kako sa ovih prostora, tako izvan. Evo, još mi samo kažete, ko su korisnici Pučke kuhinje, dakle kojeg su to ljudi socijalnog statusa, nekog obrazovanja, evo šta ste primijetili kroz sve ove godine, ko su ljudi koji dolaze ovdje? Pa mi to obično kažemo, ljudi od 7 do 77 godina, imate tu i mlađih, a imate i starijih, znači sve životne dobi, a ljudi su došli ovdje iz više razloga, neki su posljedica situacije prije ratne, zatvaranja firmi, imate svega. Hvala vam na razgovoru, nadamo se evo da će biti bolje i sretno u daljem radu, jer zaista ste važna ustanova za ovaj grad. Hvala i vama najljepše.
Evo dakle, ovog jutra razgovarali smo sa direktorom Pučke kuhinje u Mostaru. Kažemo još, uz Pučku kuhinju Mostar djeluje i javna kuhinja Crvenog križa grada Mostara, kao i ona udruženja građana Zajedno za naš grad. Iz Mostara za ovo jutro toliko.